Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Dragi pratioci moga kanala, nije 100% istina, ali došla sam do nekih saznanja. Uvod u finalnu epizodu serije Emanet ili Fatalna ljubav. Jeman će doživjeti nesreću, baš kada je saznao da će Seher pobjeći sa Jusufom. Vjerovatno je zbog toga u onoj bijeloj majici, prikazan, kao anđeo. U dijelu između života i smrti gledat će uplakanu Seher, reći će joj da je voli i tu će njegove srce stati. Naravno, samo kao klinička smrt. Ali kako bi se probudio, mi moramo čekati drugu sezonu. Ovako su navodno najavili kraj prve sezoni serije Emanet ili Fatalna ljubav. Ako se ispostavi ovakav kraj, plakat će mnogi kraj malih ekrana, naravno i ja također skupa s njima. I šta još, dragi moji, da vam kažem? Ko preživi, pričat će. Ako ovakav kraj bude, bit će hit. Veliki pozdrav.